Duha Svetoga. Gospodin s vama. Ova nedjelja druga vasmena, nedjelja Božanskog Trgovsića, za nas vjernike od najstarijih vremena svečana i posebna. Po tome ćemo u mislima koje budemo kasnije imali nakon evanđelja razmišljati, a mi danas imamo svečanost jer mladi pjevaju posebno, djeca recitiraju posebno i naši stari pjevači su danas dobili odmor jer su jako dobro pjevali kroz cijelo vrijeme velikoga tjedna, odnosno uskrsno vrijeme, uskrs i sad ima hvala, a vi mladi dobro ste za početak pjevali u pjesmu Dolazi da spasi nas. Pa ćemo mi u znak toga pitati ovu obitelj koja je dovela ili donijela, bolje rečeno, drugo dijete, jel? Koje ćete dati ime svome djetetu? Dobro, reći ću djete, ovo ne smeta. Vi tražite krštenje za svoje djete, time se obavezujete da ćete ga odgajati u vjeri kako bi živjelo prema Božim zapovjedima i upravo da se odgajate svoga križnjega kako nas jeste li to tada svjesni? Jesmo. Ovdje su gumi umapani i pitamo jeste li pripravni pomagati roditelju u djeta kako mi koji zaraće? Thank you.
Napišu zato što vidjeli
ono što jest i što se ima dogoditi poslije. Riječ je Gospodina. Trpio.
I nama je primjer toga da ne treba iskušavati Gospodina dok ja ne stavim svoje prste, tako i mi se puno puta pravimo važno, dok ja ne stavim svoje prste, dok ja ne stavim svoju ruku, ništa ne može bez mene, ne dopuštamo da svi što dogodi bez mene, mi smo oni najvažniji, najglavniji, tako dalje. Evo, Toma je bio prvi primjer koji je priznao, preko je pred Gospodina i skriknuo, Gospodin moj, Bog moj. Dakle, Sveti Otac Ivan Pavao II, on je iz mjesta gdje se prvi put spominje božansko milosrđe i tako dalje, hvala svima kad to gore, pa to se bori o devetnice, tako dalje, mnogi su ne htjeli, jučer od svi bili u katedrali, zirkali, da bi se ispovili, pa čim ste našli, niste čitali obavijesti, bilo na internetu, bilo tu na ploču, piše da je podočašće diskutije sa Glavice Svetoga Vlaka u crku Svetoga Vlaka kroz Gospe od milosrđa, tamo Gospinu Polju, pa tamo već koje su sve crkve obišli, možete pogledati video na tim našim portalima, a onda srećamo misiju predvodio naš biskup sa svećenicima. Ako kažem 1000 vjernika, ništa nisam slagao, bilo je veliko mnoštvo. Naši župani su bili nazočni, osobito naši barijakari i svaka vam čast, braće i sestre, što u zajedništvu crkve koja je Dubrovačka biskupija, zajedništvo pokazujemo kako da je biti kao što su bili prvi apostoli zajedno. Nikada nije, ne reci ne ili kako hoćete, nikada nije kasno da se čovjek može obratiti, biti bolji. Tako jedan pomorac isplivo je i zahvalivo je Bogu da je ostao živ, ali isplivo na neki krivi otok gdje niti jednog stanovnika nije bilo. Ono što je na sebi imao, što je spasio i vidio je na tom pustom otoku, morao je napraviti neku kolibicu, od nije bio imao nože, ali imao volio brane, pravio tako da kad kiša pada ne vrijeme, da se može zaštititi. Poznat nam je onaj serijal Lavi Istro, pa tamo je pravo ne bio povorac i tako dalje sve skupa. To da vas malo posjeti. A ta Lara bila je kod nas u Svetoga Brane, odlazila na Svetu Misu, to da vas malo posjeti u Zadru, na Zadru i tako dalje. Ova slavna priča, ja tako sam zavljeno. Dobro, i u svakom slučaju taj pomorac na tom pustom otoku molio se Bogu, Bože daj mi da neki brod dođe, naiđe, da spasim i tako dalje. I mora ići prošetati se da nešto ulovi, nađe hranu da se mogu preživjeti. I jednog dana vraća se iz toga svoga pustoga lova na pustom otoku, vidi kuća njegova ta koliba, gori, sva gori, ništa više nema, izgubio je sve. Ali gdje čuda, kapetan koji prolaze sa brodom, vidio je plamen dim i onda je on brzo poslao posadu i tako ga je spasio. Vidite, nikada nije ne nedesilo. Gospodin moj, Bog moj, to moram uvijek klicati, molim se, kroz ove dane mi su svećenici osjetili blagodat, koliko ste vi, braćo i sestre, sve bolji i bolji vjernici, što su nam veće nevolje, što nas više neprijatelji tlače, mi smo bolji i jači što ćemo vijek. Pa neka ta, braćo i sestre, nas vjera, Hrvata, Katolika, kako vole se nas nazvati, moramo biti jedinstveni kao što su apostoli bili jedinstveni, kada Isusa nije bilo, a sada su oni bili sa Blažom, Djevicom Marijom, i njima se Isusu neprestano ukazivo, oni nisu vjerovali plavnima, žena u crkvi, a žena to, a zato si su ukazali, ženama to znate da se što prije to radila sa nekazom, sa muškima, tako da njih nekoj koristi bilo od rada. Kako imamo mi motu vjernika u misi, ali kad je krštenje ide ova mota vjernika koju ću ja sad izrežiti na svih. Braćo i sestre, prisvojimo milosrđe Gospodina našeg Isusa Hrista na ovo vjerne koje će biti milost krštenja na njegove roditelje, na kumu i kuma i sve koji smo već kršteni. Za ovo vjerne da kao sebi odrašte smrti smo sluče svoga krštenja i namorodiš i pribruješ svoje svetoj crkvi, molimo te. Za krštenje i potpuno družiš jednim učenikom i se dobro svoga svetog evanđelja, molimo te. Za da svetim životom privedeš radostima nebeskog kraljestva, molimo te. Za roditelje i kuma i mura i njegov život bude objetak u živi primjer vjere, molimo te. I za sve nas da obnoviš u nama milost krštenja, molimo te.
Petra i Pavle. Sveti Mateju. Svi sveci, svetice Božije. Svemogući njegovječni Bože, ti na svijet posla svoga sina da odagna od nas moć od one duha zloče, čovjeka da tam i od nje prinese od njega kraljestva, to je svjetlosti. Smjerno te molimo, oslobodi ovo dijete ljage istočnoga grijeha, učini ga hramo svoga veličanstva i podaj da se u njemu po svijeti nastavi po Kristu gospodinu našem. Branu ga te sila Krista spasitelja koji živiš i kraljuješ u vijeku vijekova. Molimo se, braće i sestre, da gospodin Bog se omogući udjelom djetetu novi život iz vode i duha svetoga. Tu je voda na stopu. Molimo te, gospodine, neka po svome sinu sviđe na ove punicu tjena sila duha svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristom ukupani smrci, koji su se na život po Kristu gospodinu našemu. Sad se ćemo svi zajedno izgovarati i ujedini odričemo što smo vjerni. Dragi roditelji i kumovi, vjerne koje su donijeli na krštenje, primit ćemo se kamen do krštenja Božje ljubavi, novi život iz vode i duha svetoga, a vi ga nastavite tako odvojiti vjerni, da se uzanski život u njim očekali zada za grijeha i da iz dan u dan raste. Ako dakle vođeni vjerno spremno prihvaćate tu zadaću, spomenite se sada svoga krštenja, odrecite se vjerne i spomenite vjeru Krista Isusa, vjeru crkvu kod koje se sada vaša vjerna krsti. Odričete li se s o tome? Odričete. Iz svih dijela njegovih? Odričete. Iz svega sjena njegova? Odričete. Vjerujete u Boga Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete. Vjerujete li sam Krista, sina njegovog jedinog gospodina našega, koji je rođen od djevice Marije, trpio, koji je Bog vam, koji je obrnuo uskrsnu i sjedi zvesta Otcu? Vjerujete. Vjerujete li Duha Svetoga, svetu crkvu, kračevičku, opće za svetu, proštenje grijeha, u sustuće tijela i život vječni. To je vjera naša, to je vjera crkve, kako se tičemo nju i spovijemo Kristu Isusu gospodinu našemu. Evo dovoljstvo i dragi roditelji ovdje.